Ovih dana Split je grad cvijeća, što je uvod u Sudamiju, proslavu nebeskog zaštitnika grada 7. svibnja. Sutra se u Dioklecijanovim podrumima otvara tradicionalni praznik cvijeća pod nazivom Cvitni trudi. Danas se uoči sajma u organizaciji Hrvatske obrtničke komore održava državno prvenstvo cvijećara. Cvijet po cvijet do prave fantazije. Možda i titule najboljeg cvjećara u Hrvatskoj, a onda i prilike da cvjetne boje Hrvatske brani na Europskom prvenstvu u Poljskoj. To je cvjetna kiša. Cvjetna kiša i evo, uživam. Baš mi je lijepo. Hoće li biti problem cijeli dan? Ne. Pripremili smo se za to. 5 hrvatskih obrtnika natječe se u 5 kategorija. Cvijeće pretvaraju u umjetnička djela. Inače rade za kupce, danas za svoj gušt. Natjecanje je zamišljeno u 5 kategorija. Prva je kategorija fantazija ili prezentacija osobna, zatim vjenčani buket, slobodan stil stručka, stol za dvoje i tema iznenađenja. Najbolji se bira ne po osobnom dojmu, nego po jasnim kriterijima. Mi ocjenjujemo ideju, boju, tehniku i kompoziciju, sve po subkriterijima, tako da je to zaista objektivan pristup. Split je ponosan što je po prvi put ugostio državno prvenstvo cvijećara, pravi poticaj obrtnicima. Njihova će se djela izložiti na prazniku cvijeća Cvitni trudi, koji se sutra otvara. A posebnost je naglasak na obrte i obrtništvo. Ove godine Udruženje obrtnika Split slavi 50 godina svoga rada. Biće u podrumima, vjerujte mi, cvijeća kao nikada do sada. Slavi se 50 godina obrtništva u Splitu, ali ne i činjenica da nema više niti jedne cvjećarnice u centru grada, cvita Mediterana.